Sljedeće pitanje, što tražim za čim lutam? Za čim lutam? Lutam za glazbom. Za čim još lutam? Za dobrom uspjehom, ono, u životu, jel? Za čim još lutam? Za svima, ono. Ne znam, lutam isto za svojim snom, to sam rekao da je glazba, jel? Htio bi postati, ono, rock zvijezda. I was born by the river in a little tent. Oh, and just like the river I've been running ever since. It's been a long time coming, but I know a change gonna come. Tema projekta Moj način je komunikacija. Uzeli smo komunikaciju kao jedan proces prenošenja informacija, što ona u biti je, ali smo ju pokušali obraditi na više, kroz više različitih aspekata, a služili smo se umjetničkim alatima. Znači, kroz kreativno pismo, dramu, umjetničku fotografiju i film smo se bavili temom komunikacije. Kapsula neka, ti, nešto, ne, tvoje neke barijere, nešto si zatvore, zašto? Somebody keep telling me don't hang around. It's been a long time coming, but I know a change gonna come. Bavili smo se različitim vrstama komunikacije, od intrapersonalne, interpersonalne, grupne, javne i verbalne, neverbalne, ali smo koristili umjetnost i umjetničke medije kao alat da iskažu moj način, na svoj način, da komuniciraju biti sa samim sobom i da komuniciraju sa svijetom, da im pošalju neku poruku svojim umjetničkim radom. Volim obitelj, prijatelje i životinje. Tražim sebe uvijek i svugdje. Idem daleko i lutam za ciljem koji još nije blizu, put od njega je baš zanimljiv i jako konkretan. Ja sam neko koji voli briga za svoje gluposti, tipa ko sam Hrvat, ko je rocker, ko je huligan. I ja sam ti koji se voli pustiti, koji voli svirati, koji se tako pisati pjesme i voli se. Smatram kako nijedna osoba nema nikakav svoj cilj, da svaka osoba treba svoj cilj izmisliti. Inače možemo reći da je da nije čovjek ako nema nikakav cilj. Kod mene je taj cilj jednostavno ljubav, jednostavno zabava, jednostavno sve ono što me čini sretnim. I čime naravno ne narušavam ničiju drugu sreću. Ja sam vrlo zbunjena, ne znam još ništa puno o životu. Želim puno naučiti, putovati, ne znam. Ja sam zbunjena i imam vremena to razmisliti jer sam dosta mlada. Umjetnost je komunikacija, a komunikacija je put do zajedništva.
Umjetnost je odvojena od znanja i logike i uza sve pokušaje da joj se daju okviri, ostala je slobodna. Ne zna se zašto, no u tome i jest osobitost umjetnosti, da se ne zna, da nije važno zašto i kako. Ona stvara osjećaj povezanosti koji se širi na događaje oko nas. I ne samo oko nas, nego i u nama. Tražim sebe. Tražim smisao svog života, kojeg nikad naravno neću pronaći. Ali jednostavno uživam u tom lutanju. I to je ono što me čini onime koje sam. I mislim da to sasvim u redu. Just like the river I've been running ever since. It's been a long time coming, but I know a change gonna come. Oh, yes, it will. It's been too hard living, but I'm afraid to die. 'Cause I don't know what's up there beyond the sky. It's been a long time coming, but I know a change gonna come.